Želja grada je da najugroženiju populaciju koja se nalazi u Visu 2, gdje vladaju neprimjereni i tek donekle sigurni uvjeti, premjesti u bolji smještaj. Kroz 2 godine taj bi problem trebao biti riješen, a već se sada pomoglo nekim obiteljima. 1/5-člana obitelj dobit će stan od 65 kvadrata gradski na useljenje, koja je to najbrojnija obitelj, i još smo riješili jednu drugu obitelj sa novčanom pomoću donacijama koja će se premjestiti također u stan u Dubrovačkom primorju gdje imaju mjesto boravka. Do početka sljedeće godine trebale bi se još 2 obitelji smjestiti u stanove u vlasništvu grada Dubrovnika. Drugi broj ljudi koji dio imaju mogućnost da idu u domove, počet ćemo razgovor sa našim ravnateljicama domova umirovljenika, da kad se ukažu slobodna mjesta iz Visa 2 dođu u starački dom jer su i stariji nemoćni. Radi se još i o dijelu branitelja koji imaju pravo na stambeno zbrinjavanje, ali su sami zahtijevaju neku posebnu oblik pomoći, da li će to biti novčana pomoć ili će to biti neki drugi način rješavanja. Odobren je i zajednički projekt Crvenog križa i grada Dubrovnika, prebivalište za osobe koje imaju problem sa smještajem. Dubrovnik mora gledati ove elemente sada koje se događaju oko imigranata. Nas može dogoditi svaki dan da dobijemo neku malu brodicu ili negdje ljude koje moramo privremeno smjestiti. U budućnosti na mjestu bivšeg hotela Vis 2 mogao bi vrlo vjerojatno biti izgrađen neki novi luksuzni hotel. Mi nemamo neki termin kada će se to dogoditi, ali imamo mogućnosti i zbog toga su nam ljudi u Visu 2 prioritet. Gradonačelnik najavljuje i gradnju novog prostora za smještaj socijalno ugroženih osoba koji će udovoljavati svim standardima i uvjetima propisanim zakonom. 100% iz proračuna grada, znači mi stojimo iza toga projekta i jednostavno to su naši građani, dio i nisu drugih općina, ali jednostavno njihov izbor je bio grad Dubrovnik i naravno takvoj socijalnoj skupini ćemo pomoći. U kolovozu prošle godine u suradnji s udrugom Dubrovnik zdravi grad započelo je provođenje programa psihosocijalne skrbi za korisnike prihvatilišta Zajedno, za koji Vlahušić smatra kako ide jako dobro. Sve ono što im je potrebno, od liječnika, psihologa, svih onih koji imamo i djece tamo, sve ono što je potrebno, znači kompletan zdravstveni psihosocijalni sustav kako grada, tako i države stoji im na raspolaganju. Trenutačno se u prihvatilištu nalazi 40 korisnika, čija bi budućnost, ukoliko se održe obećanje gradonačelnika, mogla biti puno bolja.